okviru molitvene osmine za jedinstvo kršćana koja se održava od 18. do 25. siječnja pod geslom Pozvani navještati silna djela gospodnja, glavno ekumensko slavlje za Splitsko-makarsku nadbiskupiju održano je u Splitskoj prvostolici Svetog Dujma u petak 22. siječnja. U 1908. godine zabilježeno je prvo održavanje molitvene osmine jedinstva crkve u siječanskom terminu i na današnji način. Danas je postala ustaljena praksa da u pripravi i u slavljanju molitvene osmine surađuje anglikanska, protestantska, pravoslavna crkva, katolička crkva i druge kršćanske zajednice. Ova jedinstvena činjenica dokaz je učinkovitosti molitve za jedinstvo. Ona nam svima daje pravo da o povijesti molitvene osmine za jedinstvo govorimo kao o uspjehu i kao o razlogu za veliku radost i zahvalnost. Svake godine molitva se održava od 18. do 25. siječnja, a ove godine geslo je bilo Pozvani navještati silna djela gospodnja. Za Splitsko-makarsku nadbiskupiju središnje slavlje održano je u Splitskoj katedrali Svetog Dujma. Uz nazočnost predstavnika Makedonske pravoslavne crkvene općine Svetog Nauma Ohridskog u Splitu, predsjednika povjerenstva za ekumenizam i dijalog Splitsko-makarske nadbiskupije dr. Nedeljka Ante Ančića i vjernika, ekumensku službu riječi predvodio je Splitsko-makarski nadbiskup dr. Marin Barišić. Na početku molitvenog slavlja nazočne je pozdravio dr. Nedeljko Ante Ančić. Naše današnje podjele, raskoli koji su nastali u Crkvi Božjoj, nisu u skladu s voljom Božjom, nego su odraz naših ljudskih taština, krivnje i propusta. Oni su žalac u tijelu crkve koji nas podsjeća da prevladamo podjele i težimo za jedinstvo svih koji nose kršćansko ime. Jedan je Bog i Otac sviju, jedan je Sin Božji Isus Krist, Spasitelj, jedan je Duh Sveti, životvorac i posvetitelj, jedna je vjera, jedno krštenje, jedna je nada u vječni život, jedna je Crkva Božja kao znak i sredstvo spasenja. Zato volja uvijek iznova moliti da se ostvari ona Kristova volja, da svi budu jedno kao što si ti, Oče, u meni i ja u tebi, da svijet uzvjeruje da si me poslao. Prvo čitanje pročitala je pripadnica Makedonske pravoslavne crkvene općine koja u Splitu djeluje od 1992. godine. Prigodnu pastirsku riječ uputio je nadbiskup Barišić. Okupili smo se ovdje u ovom prostoru naše katedrale koja je njemi svjedok povijesnih događanja. Međutim, događajima povijesti svakako ima i radosnih, a ima evo i tužnih događaja. Ili ako to još prevedemo u događanja, tužna događanja, jer još traju. Svakako progon kršćana bio je težak moment za braću i sestre u tim vremenima kad su progonjeni, ali ova katedrala svjedok je i nekih događanja, možda još tužnih, žalosnih, a to su, evo, raskoli, podjele među kršćanima, podjele u Kristovoj crkvi. Pa svjedok je i onog raskola 1054. godine, pa svjedok je i onog raskola u 16. stoljeću koji se događao u evropskim zemljama. Pokušalo se podijeliti ono što je nedjeljivo. Čak i vojnici pogani Isusovu haljinu, koja je jedna cjelovitost, nedjeljiva, nisu je dijelili na komade, nego su bacili za nju kocku. Cjelovitu su je vidjeli. Evo, ta haljina na svoj način simbolizira tu crkvu, tu cjelovitost, to jedinstvo. A evo, i možda i danas pogani koji proganjaju kršćane u svojoj sredini vide tu cjelovitost. Ja vjerujem da u Pakistanu, u Siriji, u Africi, Afganistanu, Iraku, Iranu
Indiji i u drugim sredinama, nitko ne pita jesi li ti katolik, jesi li ti pravoslavac, jesi li ti anglikanac, protestant. Nego ti si kršćanin. Ti si Hristov. Oni ne razlikuju, nego nas vide u tom zajedništu, jedinstvu. A mi, evo, pravimo tu razliku među nama samima. Evo, to je jedan svakako bolan događaj, jedna rana koja nije zacijelila i zato ovaj tjedan molitve za jedinstvo kršćana događa se kao jedan radostan događaj u čitavom svijetu. Netom pred početak molitvene osmine za jedinstvo kršćana, Papa Franjo primio je izaslanstvo Srpske pravoslavne crkve. Tako je ponovno u središte medijskih i drugih razgovora stavljena kanonizacija blaženog Alojzije Stepinca. Unatoč tomu što su ga sudac i tužitelj ponižavali, te dovikivanju i smijehu iz publike, nadbiskup ostaje čvrst, ponosan i nepokolebljiv. Ja uskraćam danje odgovor. Moja je savješ čista i nemam se tu ništa prebacivati. Komunistički suci i tužitelji željeli su svoj nepravedni plan provesti do kraja. Na temelju iznuđenih izjava i lažnih svjedočanstava te krivotvorenih dokumenata donose presudu. Dva dana nakon toga, Udruženje američkih židova prosvjedovalo je protiv presude Stepincu, ističući kako je on uvijek bio vjeran prijatelj židova. No, to ništa ne pomaže. Nastavljaju se progoni crkve, svećenika i medijska kampanja protiv nadbiskupa. Hrvatsko nacionalno svetište u Mariji Bistrici. Stotine tisuća vjernika došle su odati počast kardinalu Alojziju Stepincu i svjedočiti pobjedi istine. Našom apostolskom vlašću dopuštamo da se sluga Božji Alojzije Stepinac od sada naziva blaženim. Svoj osvrt dao je nadbiskup Barišić naglašavajući da Stepinčeva kanonizacija nije dovedena u pitanje. I meni je drago da je papa otvoren, jer ovdje se osjeća jedna širina. Nikada nije papa zatvarao vrata onima koji su htjeli doći i razgovarati s njime. Što se tiče našega kardinala Stepinca, svetost njegova ne dolazi u pitanje, Ovo odgađanje ja bih usporedio sa slučajevima kad papa imenuje kardinale. Pa onda zbog određenih okolnosti ne proglasi sve, nego imenuje ga, ali ga zadrži in pectore. Pa onda kad dođu uvjeti, onda i njega proglasi. Gospodin ovdje čini isto tako nešto. Kardinal je svet, drži ga in pectore, a želi to objaviti i manifestaciono, evo svima reći, glasno i jasno, kad se neki problemi sporni za neke riješe. I ovo je doista jedan put milosrđa i osjetljivosti za pitanja i potrebe drugih, gdje želi čuti koji je problem, što je to za vas problem. I ja vjerujem da to može biti samo dobitak za sve, ukoliko se ponovo most uspostavi i preko granice, taj most je potrebit, ne trebaju nam zidovi, ali bi volio da i u sadašnjoj situaciji mi biskupi u crkvi katoličkoj i u crkvi pravoslavnoj budemo više duhovnici, a manje političari. Da ne svedemo vjeru, evanđelje na politiku. Onda ćemo učiniti da to tijelo, društvo nema duše. Upravo evanđelje je duša tog organizma društva. I ukoliko se to poistoveti i svede, onda je društvo osiromašeno. I ja se nadam da ćemo raditi na tome da u svom društvu, u svojoj sredini
damo ovu dušu politici, ekonomiji, a to znači dati mjesta istini, dati mjesta pravednosti, poštenju, solidarnosti. I onda taj most koji će se graditi između preko granice bit će, kako se to kaže, stabilan i dugotrajan. Jer ovo sve skupa će dovesti, ja mislim, i jednom iskrenijem susretu s nama, kad kažem s nama, to je susretu između Srpske pravoslavne crkve i Katoličke crkve u Hrvatskoj, što do sada, nažalost, nije ta protočnost tako široka. Podsjećam vas da smo zadnji susret mi imali 2002. godine u Osijeku, to je bio red na nama, a sljedeći susret je trebao biti sljedeće godine, pravoslavna crkva je trebala organizirati. Do danas taj susret se još nije dogodio. Bilo bi mi draže da se mi više susrećemo ovdje na terenu, a onda evo i taj susret sa Svetim Ocem imao bi veće značenje i djelotvornije dimenzije. Bojim se ovoga, ako se zaobilazi ovdje ovo naše, pa se preskače, pravi jedan most, ali veliki, da to baš nije uvijek dobro. Treba sa susjedom razgovarati najprije. No? A ovo sa Stepincem, prigovor da nije učinio sve. Ja se slažem. Tko u svom životu može reći za sebe da je sve učinio? To može samo reći jedan. Kad je na križu rekao, svršeno je, savršeno je, dovršeno je. Osservatore Romano, Vatikansko glasilo u broju od 18. i 19. siječnja na 6. stranici objavio je veliki članak pod nazivom Purifikacija memorije i kulturalni ekumenizam, u kojem o pitanju Stepinca i mješovite komisije otklanja sve sumnje. Ustrojavanje komisije sastavljene od predstavnika Srpske pravoslavne crkve i Katoličke crkve u Hrvata, tvrde list, ne treba se povezati sa Stepinčevom kanonizacijom, jer je to interna stvar Katoličke crkve. Komisija je ekumenski čin dobre volje pape u svrhu purifikacije memorije, a ne zaustavljanja Stepinčeve kanonizacije.